James Allen, 24. lipnja. Bog je tamo gdje je ljubav, a gdje živi dobrota, živi Krist. Tko se svakodnevno bori protiv sebe i vlastite sebičnosti, oblikujući svoj um prema istini i čistoći, nesumnjivo pronalazi Gospodara u najdubljim odajama svog srca. Bog će biti jedno s onim koji svlada sebe, a svoj život učini božanskim i svetim, prognavši iz sebe sav sukob i pustivši da umru mržnja i ljutnja, pohlepa i ponos i tjelesne požude koja lažu Bogu i dobroti. Veliki će biti mir, a sretno i trajno oslobođenje od boli i žalosti onog koji pobjedi grijeh. Bog dolazi čistotom srcu i u njemu boravi. Samo onaj tko kroči putem dobra pronalazi život skriven s Kristom u Bogu. Pročisti svoje srce i tvoj će život postati bogat, sladak i prekrasan, neokaljan borbom. Potakni svoj um da bdije i promišlja.